Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, u Hrvatskoj se zaista dešavaju iz dana u dan niz različitih događanja, tako da jedna tema ostaje ispod radara. Ja neću dopustiti da ta tema ostane ispod radara, a to je tema obnove koje nema. Obnove iza potresa u gradu Zagrebu, odnosno na području Banije, odnosno Banovine, je postala jedna misaona imenica i cijela obnova je postala taoc loših zakona i taoc ministra Paladina, koji je nekako ispod kišobrana i najdraže je da kad se uopće ne spominje da niko za njega ništa ne pita. Mene zanima, tko će ispred vlade, ispred dakle, naš premijer ili ministar Paladina smući snage i otići na području Banije i Banovine, tamo ispred kontejnerskog naselja i reći tim ljudima koji tamo žive, ljudi, bit ćete u tim kontejnerima sljedećih 4-5 godina, jer to je stvarno stanje. Građani grada Zagreba su nekako već odustali. Oni koji su se mogli pobrinuti su se pobrinuli, neki pokušavaju nešto napraviti. Kad se jedna kuća uđe u nekakvu suvisnu obnovu, to je vijest. Vijest bi trebalo biti da je u gradu Zagrebu konstruktivna obnova od strane države završena. Vijest bi trebalo biti prvih 100 kuća na području Banije, odnosno Banovine, da su završene i ljudi uselili. To se dogodilo neće. A što radi naše društvo mrtvih pjesnika koji čini premijer i vlada? Čvrsto žmire na sljedećoj činjenici. Građevinskih radnika nema. Građevinski materijal ne da je povećane cijene 10, 20, 30%, nego po 200-300%. Neću reći nikakvu novost kad kažem da građevina je nešto što za svaku zemlju je veliki iskorak. Svaka zemlja kad uđe u recesiju prvo osjeti građevina, ali izlazak iz recesije je zahvaljujući građevini. To nije nikakva novost, to su nekakve činjenice. I umjesto da se pozabavimo, da se vlada pozabavi tim problemom koji je ozbiljan problem, a ozbiljan problem, u tom ozbiljnom problemu se nalazi sljedeća situacija. Jedne cijene su u javnoj nabavi, druge cijene su u trenutku kad sklapate ugovore, a treće cijene su stvarne cijene. Na toj činjenici, što rade građevinari? Napustit će gradilišta, pod uvjetom da čak i plaćaju neke penale iz jednostavnog razloga što će im to biti manja šteta, jer oni to neće moći izdržati. Oni ne mogu izdržati te velike cijene koje jesu. I umjesto da se svi pozabave tom činjenicom, jer na tome nema obnove, ali na tome padaju i oni infrastrukturni projekti koji su financirani od strane Europske unije. Znate kad neko ne radi nekakav projekt godinu dana, što se u godinu dana dogodilo? Stoga ja zaista želim dvije stvari reći. Obnova je postala taoc loših zakona i nesposobnog ministra, ali nije obnova postala taoc. Postali su građani i Banije i Banovine, a i građani grada Zagreba, ali društvo mrtvih pjesnika koji sjedi tu u blizini, nek se brzo probudi, jer ne samo da možemo iskoristiti građevinu kao nekakav iskorak, to nam može biti omča oko vrata. Hvala lijepo. Kako se poruka šalja, ako vidimo danas ove napise u Jutarnjem, neovisno sad ili ima svađa ili nema svađa, ali činjenica je da se već mjesecima priča o donošenju uredbe gdje bi se uskladilo upravo ovo što ste govorili za povećanje cijena za tvrtke koje rade s državom, a vidimo nema ni toga. Dakle, poruka koja se šalje je alarmantna, odnosno da uopće premijer Plenković, cijela vlada nije svjesna problema koji je. Problem vam je sljedeći. Dakle, vi morate provoditi javnu nabavu sukladno zakonu. Jedne cijene su u javnoj nabavi, druge cijene su već u trenutku ugovaranja, a treće cijene su stvarnost. Vi morate donijeti, uopće zaštititi i proračun. Jer zamislite kad vi nešto imate u javnoj nabavi milijon, kad ugovarate i milijon i pol, a stvarne cijene su 2 milijuna. Tko će jednog dana opravdati tu razliku između milijon i milijon i pol ili između milijon i 2 milijuna? Vi morate imati sve osigurače da zaštitite proračun, da radite sukladno zakonu, ali u konačnici da i građevinari uđu u taj posao. Oni će jednostavno izaći iz posla van ili će im biti manja šteta da izađu iz posla van nego da ostanu u poslu kojem će propasti. To je situacija, to je činjenica. I umjesto da budeš svjestan toga
Jer na, tebi na tome što je realizacija projekata koji su financirani od strane Europske unije, svi infrastrukturni projekti su projekti građevinara. Vi nemate realizaciju vezanu uz fondove Europske unije jer ih nema, jer ne postoji, jer građevinari ne ulaze u posao. I umjesto da si svjestan tog problema, da se tamo do ponoći svjetle, svjetla, da sjedneš, da se sjednu svi ministri i svi resori i zakoni iz njihovih resora i o tome raspravljaju, gleda se u nebo, vrti palčevima, nedopustivo. Danas očekujemo i objavu stope inflacije, jeste se nekojavaju da bi mogla biti dvoznamenkasti broj. Vidite li vi konkretne pokušaje da se utjecaj toga umanju pogotovo za resimnošnje? Ja moram reći da ja to uvijek razmišljam u slikama, ja sam arhitekt i volim jako razmišljati u slikama. Meni vam je to, znate, ono, požar gori i razbuktao se. I svi kažu, ljudi moji, požar je. A mi imamo ovako jednu kantu vode i lončić i onda samo ono, malo sa strane, oni jezičci na da ono dalje, a u suštini požara nismo spremni dići kanadere i krenuti gasiti. I svi pričamo o inflaciji, znamo da će biti inflacija. Nitko nema čarobni štapić i čarobnu kuglu, ja tu uvijek nastavim biti razumna, ali ljudi moji, suočimo se s problemom. Ja namjerno sam danas govorila o problemu graditeljstva, jer je to ozbiljan problem. Dakle, graditeljstvo ima zaposleno nekoliko desetaka tisuća građevinskih radnika. Graditeljstvo može biti jedna od načina smanjenja inflacije, ali na ovaj način on će samo biti još onaj, znači još ćete dodati benzin na taj požar koji gori. Hvala.